ali ne želim biti Smradoljubov rob. Ako ovo fulaju, ja sam svoje odhukao. Joško! Postaju traljavi. Valjda su umorni. Ej, trebali biti svježi medvjedići za drugu smjenu, znaš? Ej, super ideja! Pametno sam se sjetio. 56 sekundi! Jutro se vučete kao kakve crkotine! O, ti nisi zadovoljan s nama? Brže, brže, ne dan gubite! O, Smradeko, prosti, jako smo umorni. I ti miči se s mene, i ti primi je tvoje frendica. Dobro, hoću, Smradek. Smradek, kaj veliš jedan omletić dok čekamo? Ne! Napokon, na posao! Idemo. O, to su naši mili frendići, leteći medići. Da, Joško i Jasmina, sretan sam što vas vidim opet. Alaj, su vas maznuli na foru, ja gibam! Dobro si tu izvela, Jasmina. Joško, bio si super. Bak! Čime bismo vas mogli danas uslužiti? O, s puno toga, Smradac, s puno toga. Biće posla. Hvala vam, nismo smjeli sumnjati u vas. Nadam se da će odvratne lasice biti propisno kažnjene. Upravo sada primaju porciju koju su zaslužili. Nikada više nećemo ptičicama krasti njihova slatka jaja. Jak je, ne bumo, jesu one naše frendice. Da, kao i slatki mali medvjedići. Ne vjerujem da sam tu ja rekao. Svako jaje na svome mjestu. Napokon. Pa možda ne baš svako. A što hoćeš reći? Smradoljubi smucalo učinili su najbolje što su mogli, ali znate, sva su jaja slična. U mnogim će gnjezdima biti iznenađenja. O, ne brinite, sve će prinove biti dobrodošle. Siguran sam u to. Baš i nisu nalik na nas. Neka, mamici je važno da su oni slatki i nježni. I majka se priroda kada može zabuniti. Kao Albus Smradac razočaran kad skuži da je to običan kamen. Ma nema veze, kad prah ispari tako neće biti razočaran. Jako mislim. Imaš prah. Ali dok još djeluje možemo uživati u prizoru, ne? Pa